monaštvu i nasljeduju blaženog Alojzija Stepinca, časne sestre i svećenici, redovnice i redovnici, kolegice i kolege, dragi prijatelji. Od srca vas sve pozdravljam i zahvaljujem vam na ovako brojnom odazivu kako bi zajednički obilježili 25. obljetnicu beatifikacije blaženog Alojzija Stepinca, ali i kako bi se prisjetili u Hrvatskom saboru na riječi blaženog Stepinca upućene hrvatskim zastupnicima: neka sabor donosi poštene zakone koji se neće kositi sa zakonom Božjim, da se osigura blagoslov Boga stvoritelja. Jer je pisano: jedan je zakonodavac i sudac koji može spasiti i upropastiti. Neka donosi zakone pravedne gdje su jednaki tereti, neka su jednaka i prava. Neka donosi zakone moguće da se narodu ne navaljuju tereti kojih ne može podnositi. Blaženi Alojzije Stepinac, osim što je svojim mudrim i jednostavnim porukama koje su svi mogli razumjeti, pa čak i oni koji to nisu htjeli, ukazivao prije svega kakvi ljudi trebamo biti, u teškim je vremenima sačuvao dušu hrvatskog naroda i zato mu trebamo biti zahvalni, njime se ponositi i vjerno ga nasljedovati. Kada sam život i djelo blaženog Stepinca predstavljala 2016. godine u Europskom parlamentu, tadašnja potpredsjednica parlamenta, a danas povjerenica Europske komisije Mary McGuinness, rekla je da je izložba o Stepincu koju sam organizirala svetište u srcu Europskog parlamenta koje treba posjetiti. Ljudi obično dolaze u svetište kako bi se molili Bogu. Željela sam da barem dio tog svetišta vidi naši zastupnici, obzirom da je Hrvatski sabor mjesto gdje se donose odluke važne za hrvatski narod, a od blaženog Alojzija Stepinca svatko od nas ima što za naučiti, jer je bio milosrdnog srca, nepokolebljivog duha i čvrstog karaktera. Na njegov je poticaj osnovan Karitas Zagrebačke nadbiskupije, koji je bio i ostao utočište siromaha, a jedna od glavnih odrednica života blaženog Alojzija Stepinca bila je raskoš njegove humanosti, koja se očitovala u podizanju glasa protiv svake nepravde te u konkretnoj pomoći najslabijima, najranjivijima i najugroženijima. Svima koji su bili potrebni njegove blizine i pomoći, neovisno o njihovom spolu, dobi, rasi, narodnosti i vjeri, u dubokoj svijesti da je život svakog čovjeka neprocjenjivo vrijedan i važan od začeća do prirodne smrti. Bio je neustrašivi pastir koji se unatoč svim pritiscima tadašnjeg komunističkog režima nije odrekao vjernosti Katoličkoj crkvi i rimskom prvosvećeniku kako bi sačuvao jedinstvo crkve. Kao istinski domoljub, niti u najtežim trenucima nije želio napustiti svoju zemlju Hrvatsku. U prilog tome idu i njegove riječi, ispisane na grobu u Zagrebačkoj prvostolnici: ljubiti pravdu, a mrziti nepravdu. To je moje načelo. U ljubavi prema hrvatskom narodu neću se dati ni od koga natkriliti. Njegove snažne riječi i djela i danas su primjer i putokaz kako svoj život izgraditi i nadograđivati na pravim temeljima. Neka nam on, koji je zastupao duhovno jedinstvo hrvatskog naroda, učvrsti našu humanost i obnovi zajedništvo čiji je graditelj bio, a koje je toliko potrebno našoj domovini Hrvatskoj, Europi i svijetu. Hvala vam na pažnji. Sadržajan život i djelovanje blaženog Alojzija Stepinca, ispunjen hrabrošću, vjerom, pouzdanjem te ljubavlju prema Bogu i ljudima, kao i povijesni kontekst vremena u kojem je Stepinac živio, prikazuje izložba koju je pripremio monsignor Nedeljko Pintarić, a koja je praćena nizom fotografija sa snažnim blaženikovim citatima. U sklopu izložbe postavljene su i 4 skulpture blaženog Stepinca te 4 medalje posvećene blaženiku. Drago mi je da su i neki od naših umjetnika danas ovdje, gospoda Kršnjavi i Mataušić, a monsignore Pintariću, vama posebno moram zahvaliti na pomoći oko pripreme izložbe koju smo nazvali U ljubavi prema hrvatskom narodu. Ona je u nešto malo drugačijem izdanju nego ona koju smo imali u Europskom parlamentu 2016. godine, no svakako je vrijedna, obiluje mnoštvom poruka i vjerujem da će pasti na plodno tlo, ali molila bi autora izložbe, monsignora Pintarića, da je sam predstavi. Izvolite.